naučio se njegovih usta kao poduzetnika probleme naših poduzetnika. Ovo su neka rješenja koja mi predlažemo. Posebno bih naglasio, i to nije povećavanje, to ćete vidjeti tijekom vremena, odnosno sa iznošenjem novih prezentacija koje budu izlazile, formiranje posebnog upravnog odjela za gospodarstvo, poduzetništvo i turizam. Šibeniku to treba. Za sad je taj, nije upravni odjel, već nekakav odsjek ili podosjek, u okviru upravnog odjela za komunalno gospodarstvo. Vjerujte, ja u proteklih 5 godina vjerujem ni vi da ne znamo šta su ti ljudi radili. Dakle, dalje. Polazeći od nekakvih šibenskih, ajmo ih nazvat prednosti, definirali smo 5 proizvodnih djelatnosti na području grada i regije koje egzistiraju. To su aluminijska industrija i metaloprerađivačka djelatnost. Zatim mala brodogradnja, građevinarstvo i poljoprivreda i ribarstvo. To je ono za što Šibenik ima od momenta kapacitete, za što ima znanja i gdje postoje nekakvi ozbiljni investitor u momenta na području grada, odnosno gospodarstvenici. U navedene djelatnosti vežu se jasno i osjetljive djelatnosti i usluga kao prateće, neproizvodne djelatnosti, a znamo da su one vrlo osjetljive, kao i trgovina koja je još uvijek nekonkurentna, o čemu govori na kraju krajeva i podatak da je Šibenik jedan od najskupljih gradova i koju je potrebno dalje razvijati. Donošenje planova razvoja, to je jedna od bitnih stavki, uzimajući u obzir ove temeljne djelatnosti, kao i mogućnost razvoja drugih djelatnosti obzirom na prirodne resurse. Svi znamo da i u županiji i u zaleđu Šibenika postoji niz kamenoloma, mislim negdje oko 40-ak. Niko ne zna ekonomsku isplativost praktički tih kamenoloma, niko ne zna kakva je sirovina iz tih kamenoloma. Na konačnici niko ne zna možemo li ići prema finalnom proizvodu. To je ono, ovog momenta problem Šibenika. Mi nemamo finalni proizvod. Ni u jednoj od ovih djelatnosti, osim dijelom u maloj brodogradnji, odnosno u izradi pontona, koji je opet uvezen do duše, ali je finalni proizvod. Dalje, ovog momenta gospodarska zona Podi, vjerujem da su svi u Šibeniku, u Šibensko-kninskoj županiji, a možda čak i u Dalmaciji čuli za gospodarsku zonu Podi. Međutim, gospodarska zona Podi se ne pojavljuje u medijima koji se bave gospodarstvom, ni tu Hrvatska, biznis, lider i slično, jednostavno ne. Zamislite kakva je situacija u odnosu prema Europi, odnosno prema okolnim zemljama. Jasna je stvar da je marketing nekakvih 60-70% posla. Nije dovoljno samo imati proizvod. Mi imamo dobar proizvod, gospodarska zona Podi je dobar proizvod, ali je strahovito loše marketinčke urađenje. Privlačenje velikih gospodarskih subjekata, dakle, tu gospodarsku zonu treba promovirati i onda možemo očekivati ovaj drugi reći da se dogodi. Jasno da treba koristiti postojeće poduzetnike koji postoje ovog momenta na Podima, njihove veze i kontakte sa gospodarstvenicima, jer ćete čuti nerijetko od njih u razgovoru s njima, kako se njima javio ovaj ili onaj koji bi želio tu investirati, ali praktički nažalost ne s njim razgovarati. I ovo što je dovoljno naglasio, skratiti vremenski rok potreba za dobivanje potrebne dokumentacije za investiciju. Ja tvrdim da u uređenim gradovima, odnosno gradovima koji imaju urednu poslovnu plansku dokumentaciju, a čemu Šibenik bez sumnje mora težiti, rok za dobivanje lokacijske 15 dana, rok za dobivanje građevinske 15 dana. Lokacijska se može produžiti na 30 dana kao prva dozvola, ali građevinska se ne smije za rok produžiti. Jasno, da bi se sve ovo ostvarilo i da bi se ostvario stabilan dinamični rast, nužne su velike investicije u najveće gospodarske subjekte na području grada i županije. Mi moramo prihvatiti da tu postoje veliki poduzetnici i da te ljude jednostavno treba nagovoriti, pa i dalje investirati. Sa tim ljudima treba ostvariti suradnju, treba uvažiti koje potrebe, ali treba nagovoriti da dalje investiraju. Oni su ti koji pune proračun grada, na kraju krajeva iz tog proračuna se izdvaja za socijalu i za sve ostalo. Nama nužno trebaju poduzetnici.
Navedenim potezima, šibensko gospodarstvo bi nakon stagnacije u 2009. na sto čeka, u 2010. ostvarilo stopu rasta od 3%, u 2011. od 4%, u 2012. od 5% i u 2013. od najmanje 7%. Prevedeno u brojke, mislim da od momenta se šibenski proračun puni sa naslova gospodarstva sa nekakvih 80 milijuna kuna. Ova cifra bi na kraju dala priču od nekakvih 110 do 120 milijuna. Jasno, da bi Šibenik imao većinu koristi od novog razvoja na svom području, nužno je da većina njegovog prostornog potencijala, a koji je najvrjedniji šibenski resurs, nažalost, do sada grad nije vodio zemljišnu politiku. A i takvu politiku treba. Nužno je da ostane u većinskom posjedu domaćih aktera, građana, poduzetnika, države, županije, grada. Stoga cjelokupan prostor grada treba žurno regulirati novi GUP-om. Dakle, taj GUP je famozna stvar koja se je zadnji put donesena u gradu Šibenik 88. godine. Od tad pa do danas prošlo je 21. godina. Vjerujem da i vi znate, a i mi znamo, da su se okolnosti bitno me promijenili. Međutim, Šibenik do danas nije dobio novi GUP. Već se vodi praktički urbanizam lokacijskog tipa, dakle pravi se investitor, pa onda pokupuje nekakve terene, pa onda on ide investira, pa grad ide donositi izmjene i dopune, pa tako već imamo 5 ili 6 izmjena i dopuna i tako dalje. Mislim da to je politika koja nije u interesu građana grada, to je politika koja nije javni interes. Dakle, u donošenje GUP-a, osim Državnog zavoda za zaštitu prirode koji je vjerojatno i sad uključen, treba uključiti vodeće šibenske poduzetnike i turističke radnike. I u suradnji s njima, kao i sa strukom jasno, odrediti za prvo zaštićena područja. Naprimjer, znamo da je lijeva obala kanala, gledajući iz ove moje perspektive, da je zaštićeno područje u momenta. A zatim u suradnji sa vodećim poduzetnicima odrediti poslovne zone, poljoprivredne površine, da bi se tek na kraju odredile stambene, mješovite, sportske i turističke zone. U izradu novog GUP-a, što je isto novina, umjesto urbanističkog instituta u Zagrebu uključiti novi zavod za prostorno planiranje u Šibeniku i njegovu vojsku suradnju. Dakle, Šibenik kao veliki grad treba urbanisti. Ne možemo raditi od prigode do prigode, donositi od prigode do prigode, izmjene dopune, planova i tako dalje. GUP mora sadržavati određenu viziju grada jer se ne donosi svaku godinu. Treba sanirati ono što je loše napravljeno u Šibeniku i treba Šibeniku otvoriti nove perspektive u građenju i u razvoju. Modernizirati industriju kao temelj novog razvoja, odnosno utjecati na modernizaciju industrije kao temelja novog razvoja, ulagati u daljnji razvoj turizma kao drugo poslovnice gospodarstva. Ali jedno i drugo, u većinskom šibenskom ili županijskom vlasništvu, pritom ne mislim na institucije, već mislim na građane s ovog područja i poduzetnike, od turizma može biti korisni samo ako je većina tvrtki u domaćem vlasništvu i ako je većina robe koja se preko njih prodaje iz domaćeg proizvodnika.